vinilna ploča uvijek su bile. Tamo stari ih je imao i Gabi je nešto donijela sa sobom, džeza. Ja sam prije godinu dana sve te ploče, koliko god mi je značilo da su tamo u mojoj sobi u kojoj sam i proveo djetinjstvo i tinejdžerstvo i sjeo za klavir koji mi je bio tu. Bilo mi je uvijek drago da su te ploče tamo, ali sam i prije godinu dana sve, to su ploče s kojima sam ja počeo. Ploča Kid Jarretta Keln koncert koja je prije bila kod Drage Mlinarca, pa kod pokojnog prijatelja Dražena Vrdoljaka. Došla je do mene ta ploča, stoji danas na pijaninu u Haulikovoj, gdje sam proveo djetinjstvo. Ploča, recimo, na kojoj sam odlučio otići u Graz i otići iz klasične glazbe i otići u ove slobodnije improvizatorske forme. Znači, vinili su oko mene cijelo djetinjstvo, cijelo tinejdžersko doba i uvelike su formirali mene kao glazbenika i, eto, pomenuta ploča od malo prije napravila jedan veliki rez u mojem životu i usmjerila me prema dalje. Nedavno smo i malo kupili preko neke engleske firme, preko interneta, za Božić u stvari, gramofon, sad su i oni skužili kako je to fora i eto, vinili. Emotivno puno sam više vezan za vinile nego za CD-ove, zato jer je to bio moj pravi početak i nezaboravno je to kako danas ljudi imaju mogućnost. Više ništa ne moraju skidati na uho, kupiš note u New Yorku, imaš zapisane note. Mi smo i do prije kazeta i vinil vraćali u iglu i to je bilo naš jedan razvojno i muzički put koji je, koliko god je bio teži nego što danas ljudi imaju, ali je to jedno neprocjenjivo iskustvo. Koliko sam čuo neke lijepe glase, tu jednog mog vrlo sad hvaljenog i uspješnog kompaktne ploče, ili tako, to je taj izraz, izgleda i meni po prvi put se možda smiješi vinil. To sam bio načuo i strašno me to razveselilo, moram reći. Ako to bude, bit ću presretan. Nikad nisam bio najprodavaniji. Zadnji put sam veću količinu CD-ova, a bila je 2004. godina. Napravio sam album za Dallas pjesama Džibonija. To je isto otišlo u par tisuća komada, što je već tad bilo jako lijepo. Ali danas ovo nisam mislio, kad gledam i nove događaje na Porinu i ova ploča i kako je najbolja i ovakva i onakva, to da će biti najprodavanija, to sam si sačuvao apsolutno sve ove podatke, Matija i Adel, ovo i nevjerovatno, mislim, to zbija, nisam očekivao da će mi se sad već u nekakvim mojim godinama, koje nisu baš tako više mladenačke, da će se to desiti, ali eto, desilo se. Dakle, dragi konzumenti glazbe, 16. travnja posjetite svoj najbliži Record Store i pokažite se, potaknite i dalje prodaju i isprsite se, potrošite sve na vinile i na CD-ove.